Prestani pokušavati riješiti probleme prije vremena. Prihvati da si ograničen i da živiš dan po dan. Kada ti nešto iskrsne, pitaj me je li to u planu za taj dan. Ako nije, prepusti to meni i bavi se onime što jest. Kad se toga držiš, život ti odiše prekrasnom jednostavnošću. Imaš vremena za sve i sve se događa u svoje vrijeme. Život u mojoj blizini nije ni kompliciran ni pretrpan. Kada se usredotočiš na moju prisutnost, mnogo toga što te je pritiskalo gubi svoju moć nad tobom. Iako je svijet oko tebe u neredu i zbunjujuć, upamti da sam ja pobijedio svijet. Rekao sam ti te stvari kako bi u meni imao mir.